Dobar dan, ja sam Marko iz Eurovrta, a danas pričamo o kamado roštiljima, ovim tu velikim jajima. Što su to kamado roštilji? To su roštilji koji imaju keramičku stjenku, debelu keramičku stjenku koja izrazito dobro zadržava toplinu. Znači keramika upija toplinu, zadržava toplinu i ravnomjerno je distribuira puno dulje nego što to radi naravno metalni roštilj. Osim toga, znači puno je, kako da kažem, blaža keramika, dakle isijava toplinu puno blaže nego metal. Metal kad se izrazito zagrije, on pršti toplinom. Ova keramika puno blaže, ravnomjernije, manje, kako da kažem, ubija samo meso ili što već pečete unutra. To je znači jedna bitna stvar, a druga bitna stvar je da puno bolje zadržava vlagu i konačni proizvod će biti sočniji steak, sočnije meso, pizza ili što već unutra pečete. Kad smo tu kod toga, dakle što kamado može ponuditi? Kamado je namijenjen za to da bude klasičan roštilj, znači apsolutno ga možete koristiti kao klasičan roštilj, možete ga koristiti kao smoker, kao dimilicu i možete ga koristiti i za pečenje pice, kruha ili općenito nekih takvih stvari. Znači postiže temperature koje možete vrlo jednostavno regulirati pomoću ova dva poklopca gdje kontrolirate dotok zraka. Možete postići temperature od, na primjer, 100 stupnjeva kroz 10 sati ili više, dakle kad hoćete smokati nešto, a možete postići temperature sve do 400 stupnjeva kad želite, na primjer, ispeći picu. Jako dobra stvar. Dakle, kao što sam rekao, znači, sama temperatura se kontrolira ovim tu otvorima, vidite. Dakle, ako želite maksimalnu temperaturu, oba dva otvora ćete maksimalno otvoriti i imat ćete veliki protok zraka i veliku temperaturu. Ako pak želite smokati, zatvorite oba dva otvora i vrlo jednostavno ćete dobiti nekakvu temperaturu od 100-110 stupnjeva i onda možete smokati dugi niz sati. Sami kamado roštilji su izrazito masivni, moćni, pogotovo ovi u Eurovrtu. Imamo inox postolje, imamo, rekao sam, keramička stjenka 2,5 cm, vrlo kvalitetne bočne police. Dakle, ovdje imate jako čvrste šarke, možemo malo i otvoriti. Evo, vrlo lijepo, onako lagodno se otvara. Vidite koliko je to debelo, koliko je to moćno. A možemo malo pogledati i iznutra. Znači, tu imamo naravno klasičnu rešetku gdje pečemo, ovdje se može staviti i pizza kamen, mogu se staviti i ploče za indirektno pečenje i tako dalje, ali dobro, nećemo sad previše duljiti. Samo da ukratko objasnimo princip. Dakle, ugljen ide tu ispod. Ovisno o vašoj namjeni, znači ako na primjer pečete picu stavit ćete hrpu ugljena, ako recimo smokate stavit ćete manje ugljena. Dakle, stavite ugljen, upalite ga, zapalite ga i stavite nazad ovu tu ploču. Poanta je naravno da je ovaj tu, vidite kako lijepo ide, da je ovaj tu poklopac zatvoren tijekom pečenja kako toplina ne bi bježala van. Imate gore termometar, s njim kontrolirate toplinu. Kažem, najlakše je dobiti željenu toplinu pomoću ovih tu otvora. Znači, ako je, na primjer, prejaka vatra, onda zatvarate lagano otvor, smanjujete dotok zraka. Ako je, dakle, vatra preslaba, otvarate ovdje dotok zraka. Evo, to je ukratko to što je to kamado, čemu služi i tako dalje. Znači, kamado tu ima puno caka, puno fora, o tom u drugim videima. Ono što sad želim na kraju reći je da u Eurovrtu nudimo dakle, kamado roštilje od 13 inča, 21 inč, 23 inča, 26 inča. Apsolutno sve veličine koje su vam potrebne, koje su zanimljive, izrazito kvalitetni, masivni kamado roštilji, apsolutno za svaku preporuku. Kažem, vjerujte mi, znači ja to uvijek kažem, slobodno provjerite, daleko najbolje cijene u Hrvatskoj, a izrazito su kvalitetni ovi kamado roštilji. Dakle, to je bilo to. Ja sam Marko iz Eurovrta, nadam se da se vidimo u Eurovrtu i da ćete doći vidjeti našu ponudu, ogromnu ponudu roštilja svih vrsta. Hvala vam puno.